Ovdje je primjer zapravo nekih savjeta koje smo kroz specijalizirane intervencije razvili za vrijeme kratkog zadržavanja djece bez pratnje. Pa govorimo ovdje o pravilu 5 minuta gdje se fokusirate na ona ključna pitanja, naravno vezano za njihovo fizičko i zdravstveno stanje i osjećaja sigurnosti. Tu zapravo ne pokušavamo saznati cjelokupnu priču o djetetu, nego odgovoriti na ove najvažnije životno ugrožavajuće situacije, potrebe i koje se odnose na sigurnost. Prva psihološka pomoć odnosi se zapravo na onu osnovnu emocionalnu podršku i stabilizaciju. Ja tu moram naglasiti da mi kad često govorimo o podršku mentalnom zdravlju, psihosocijalnoj podršci, više smo usmjereni na onu najviše specijalizirane intervencije za koje je potrebno specijalizirani stručnjaci kao što su dječji psihijatri i psihoterapeuti, ali svatko od nas, a tu mislim zapravo na sve radnike koji su prisutni u centrima za pružanje usluga u zajednici, mogu pružiti prvu psihološku pomoć. Tu govorim i o tetama čistačicama, o kuharicama s kojima zapravo djeca vrlo često, mislim da imate to iskustvo, najprije osjete nekakav odnos i povezanost. I tu je velika njihova vrijednost koja nadilazi osnovan dio rada zbog kojih su prisutni u centrima i to trebamo moći validirati i prepoznati i koristiti prilikom pružanja ove prve psihološke pomoći djeci. Daljnji konkretni savjeti su naravno identifikacija. Ranije sam spominjala da smo razvili određene checkliste koje mogu potvrditi neke sumnje, dokumentirati najvažnije informacije. Može sljedeći slajd, Nika. I evo ovdje možete i vidjeti ostale savjete koji se odnose kako podržati dijete u tom kratkom zadržavanju. Sljedeći slajd, molim, Nika. Svjesni smo da zapravo djetetu možemo pomoći onda kada smo i sami dobro. Svjesni smo isto tako izazova s kojima se nose sustav socijalne skrbi, ali i sustav unutarnjih poslova i sustav migracije i azila sa manjkom stručnih i drugih radnika, što utječe na preopterećenost poslom, nemogućnost odgovaranja na sve potrebe i velikim osjećajem odgovornosti koje, rekla bih da značajnije postoje među stručnjacima koji rade sa ljudima i pružaju podršku i pomoć. I zbog toga smo negdje prepoznali da u specijaliziranim intervencijama trebamo adresirati te potrebe, negdje da zapravo promišljate i ponudimo vam neke alate kako da sebe zaštitite, kako da sebe podržite i na kraju krajeva kada radite sa teškim kategorijama djece, sa najranjivijim skupinama, da se zaštitite od izlaganja sekundarne traumatizacije, kao i burnout sindroma, odnosno sindroma profesionalnog izgaranja. Kroz specijalizirane intervencije ponudili smo i nekakve prijedloge samoprocjene koji možete ispuniti i vidjeti zapravo gdje se nalazite, u kakvom ste stanju i treba li vam neka dodatna podrška i zaštita. Tu vam pokazujemo primjer toga. Može sljedeći slajd, Nika? Ivana, oprosti, mogu samo kratko. Da, drago, naravno. Samo tehnička jedna ova stvar ovoga. Vidim sada da malo broj sudionika se osipa, pretpostavljam to zato što, evo, kao što gospođa naglasila da je gotovo radno vrijeme, da će nas nastaviti slušati u automobilu, što hvala, ali vozite oprezno. Sam htio reći da bi pustio link na evaluaciju webinara za one koji će morati nešto ranije izaći. Ne treba puno, ja mislim da u 3 minute doslovno možete ispuniti. Sad ću pustiti u chatu tako da možete ispunjavati koji morate ići dok Ivana nastavi. Oprosti, hvala ti. Može, drago, to mi je ujedno i poruka da možda i neke stvari prođem brže, što mislim da će ljudima biti korisno kada dobiju prezentacije, moći će sami prolaziti. Nika, mogu te zamoliti za sljedeći slajd? Naravno, stiže, samo sekundicu. Nešto sam ja pokušala napraviti dok ste vi imali ovu u redu. Ja ću u međuvremenu pozvati vas, Drago je poslijedio link na evaluaciju. Voljeli bismo čuti od vas povratna mišljenje, jer će to sigurno utjecati evo i na naš daljnji rad i suradnju i podršku.
Nika, vidim da si ti uspjela riješiti situaciju koju si imala. Možemo ići dalje, možeš i sljedeći slajd. Može. Ok, tu vidite da smo kroz specijalizirane intervencije ponudili i određene savjete koji mogu podržati brigu o samome sebi i potreba za naglasiti da briga o sebi nije sebičnost, jer prepoznajemo upravo kroz komunikaciju sa stručnjacima da najčešće ignoriramo taj aspekt brige o sebi jer smatramo da ćemo nekoga drugoga izložiti većem poslu i osjećamo veliku odgovornost onda prema kolegama. Mislim da svi znate dobro situacijama o kojima govorim. Može sljedeći slajd, Nika, molim te. Ok, može sljedeće, to su savjeti koje dajemo za podršku. Evo, reći ću samo zadnji, smijte se koliko god bilo teško, šala i smijeh pomognu uvijek ublažiti napetost i stres. Može sljedeći slajd, Nika. Ovdje dajemo još neke strategije za upravljanje stresom, za sprečavanjem burnouta i emocionalnim umorom, te možda kroz razvoj profesionalne otpornosti. Može sljedeći slajd? Prijedloge regulacije stresa i emocionalnog stresa kojeg osjećamo. Dala sam ovaj primjer koji je namijenjen djeci, ali mogu koristiti odrasle osobe. Tehnike disanja vrlo su korisne. Kretanje, tjelesne i kreativne aktivnosti, hobiji koji nisu vezani uz posao izuzetno su važni za reguliranje stresa. Može sljedeći slajd, Nika. Kad god da smo razgovarali s vama kroz fokus grupe, kroz upitnike, uvijek negdje ste naglašavali da su vam potrebne edukacije kako biste bolje mogli raditi svoj posao, ali osim edukacija spominjali ste i sustručnjačku podršku koja vam je potrebna, dakle međusobna razmjena iskustva, informacija i znanja i supervizija. Tu prepoznajemo da je supervizija vrlo važna profesionalna zaštita, vidimo promjene u sustavu koje su omogućile da veći broj supervizija se osigura stručnjacima kroz Akademiju socijalne skrbi, nadamo se da će se taj trend nastaviti. Dajemo i mi kroz specijalizirane intervencije određene savjete koje vas mogu podržati. Nika, može sljedeći slajd? Dajemo također i smjernice kroz ove intervencije za dobivanje podrške za stručnjake koji rade s djecom bez pratnje. Tu možete vidjeti primjere, može sljedeći slajd. Kako podržati svoje fizičko zdravlje, brigu o sebi. Sljedeći. I naravno važnost socijalne podrške i umrežavanja. Može sljedeći slajd, molim te. To je još jedan primjer aktivnosti koje možete vidjeti u specijaliziranim intervencijama.